A sada Vlada. Poštovani slušatelji Hrvatskog radija i gledatelji Hrvatske televizije, dobar vam dan. Ja sam Ivica Ružičić i danas vas vodim kroz emisiju Hrvatskog radija Sada Vlada, u kojoj razgovaram s ministricom regionalnog razvoja i fondova Europske unije, Natašom Tramišak. Gospođo Tramišak, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i vašim slušateljima. Evo, na početku smo nove 2022. godine, no kada podvučete crtu i pogledate iza sebe, kako biste ocijenili 2021. godinu, naravno što se iskoristivosti europskih fondova tiče? 2021. godina izazovna, izrazito kako svima, naravno, tako i po pitanju iskorištenja fondova Europske unije. Međutim, ono što moramo reći da su u svom redovitom tijeku i svojom dinamikom projekti se realizirali, da nije bilo većih zastoja, da smo rješavali nekakve situacije i probleme koji su se u hodu događali, ali bilježimo izrazito dobre brojke, dobre podatke. Trenutno smo na gotovo 65% iskorištenosti fondova Europske unije, odnosno nešto više od 53 milijarde kuna je već iskorišteno sredstava. Što se tih brojeva tiče, dobro zvuči. Koliko je izgledno da će se na kraju, do kraja ove te perspektive, uspjeti iskoristiti novca, s obzirom da je ugovoreno dosta i više od onog što je predviđeno za Hrvatsku? Tako je, 123% je trenutna razina ugovorenosti. Imali smo na raspolaganju, da se podsjetimo, oko 10,7 milijardi eura, odnosno 81 milijardu kuna. Mi smo ugovorili 100 milijardi kuna, dakle i više od onoga što je na raspolaganju. I to iz razloga kako neki veliki projekti koji se neće u kratkom roku uspjeti realizirati, prelaze u razdoblje 2021-2027, neće ostati sredstva neiskorištena. Dakle, poduzeli smo sve mjere kako bi što više sredstava apsorbirali, odnosno došli do onog maksimalnog iznosa. Projekti su u tijeku i sad očekujemo najveći val i intenzitet svih aktivnosti ove zadnje dvije godine korištenja upravo ove omotnice. 65% iskorištenosti nam zapravo govori da smo na dobrom putu, da dođemo do maksimalnog iznosa. Tijekom emisije vratit ćemo se još na sredstva europskih i strukturnih i investicijskih fondova. Prošlo je više od godinu dana od razornih potresa koji su pogodili Banovinu, a nešto prije i onaj potres koji je pogodio Zagreb. E sad, Vlada je predstavila nedavno program društvene i gospodarske revitalizacije područja Sisačko-moslavačke županije pogođenih potresom. Projekt je vrijedan više od 15 milijardi 300 milijuna kuna, ako se ne varam. Hoće li taj i kako će taj program i ta sredstva pomoći obnovi i revitalizaciji, oživljavanju potresom pogođenih područja? Kada govorimo o samom programu, on se odnosi na onaj proces koji je komplementaran sa obnovom, a to je poboljšanje kvalitete života i stanja zaposlenosti i stanja gospodarstva na području Sisačko-moslavačke županije. 15,3 milijarde kuna je indikativni financijski plan u kojemu su navedeni kako raspoloživa europska sredstva, određeni okviri raspoloživih financijskih sredstava i naravno veliki strateški kapitalni projekti. Uvijek ističemo i dobro je spomenuti da se tu među prvim projektima koji se trebaju realizirati spominje upravo autocesta Zagreb-Sisak, odnosno Lekenik-Sisak, a nakon toga naravno i željeznička pruga, rekonstrukcija do Novske, ali i niz drugih projekata koji imaju za zadatak zapravo podići cijelu gospodarsku sliku na području Sisačko-moslavačke županije. Fond za pravednu tranziciju koji je isključivo namijenjen zelenoj digitalnoj tranziciji gospodarstva, približavanju ekološkim standardima Europske unije, kako bi ta struktura gospodarstva tamo doživjela zapravo svoju renesansu. Uvijek kada govorimo o novcu, ovdje su milijarde u pitanju, ljudi pomisle pa dobro, možda će se s tim novcem obnavljati kuće, ali ne, čisto da razjasnimo, znači novac je za unapređenje gospodarskih uvjeta, podizanje vrijednosti infrastrukture, omogućavanje i stvaranje preduvjeta za revitalizaciju života. Znači ništa od ovog novca neće biti utrošeno za obnovu obiteljskih i višestambenih zgrada. Kada govorimo o sredstvima i fondova Europske unije, onda moramo znati koja je njihova namjena. Upravo to. Ono za što možemo koristiti sredstva, zato smo i osigurali taj program i to pratimo naravno i uredbe regulativu Europske unije. Međutim, ovdje je važno za spomenuti također i onaj fond za solidarnost o kojemu često i govorimo, sredstva koja su već označena Hrvatskoj za obnovu javne infrastrukture, za hitne sanacije, hitne popravke. Mi znamo da je toga dosta bilo već na području Sisačko-moslavačke županije, da su sanirane i ceste, da su sanirani i nekakva napuknuća mostova koja su bila, ali i druga ona
osnovna temeljna infrastruktura. Kada govorimo konkretno o privatnim obiteljskim kućama, tu će država naći modele i naći modele financiranja, odnosno na tome se i radi. Znači, to će isključivo biti teret državnog proračuna. Ono što smo našli model da se financira iz sredstava Fonda Europske unije i to smo u vrlo brzom dogovoru s komisijom i realizirali već početkom prošle godine, to je osigurali smo 111 milijuna eura za projekte obnove ili izgradnje obiteljskih kuća i više stambenih zgrada koje će služiti za stambeno zbrinjavanje. Znači, one su u državnom vlasništvu, ali se stanovništvo koje je evo, ostalo bez svojih domova ili koje je slabijeg materijalnog stanja može zbrinuti u takve objekte, odnosno u takve kuće. Tu primjere imamo i posljeratne obnove, ali ovo je unaprijeđen model i sada taj cijeli taj postupak, odnosno izgradnju tih zgrada, vodi Središnji državni ured za stambeno zbrinjavanje. Tu govorimo o ovih 111 milijuna eura interventnih sredstava. Znači, opet za osposobljavanje državne imovine, to jest imovine koja je u državnom vlasništvu, kako bi stradalnici mogli se koristiti njome. Tako je, kako ljudi ne bi bili u kontejnerima, u situacijama ukoliko njihova obiteljska kuća nije obnovljena nije, ili je nije bilo moguće upravo obnoviti, kako bi ti ljudi bili zbrinuti i imali pravo korištenje, naravno, državnih kuća ili državnih stanova. A takve primjere, kažem, imamo već i po Slavoniji, ali i po drugim dijelovima Hrvatske, gdje se to događalo nakon rata. Znači, jednostavno, država stambeno zbrinjava stanovništvo. A za ovaj drugi dio, gdje će se obnavljati, naravno, i trebamo što prije krenuti i s tim procesima, obnova, izgradnja obiteljskih kuća, privatnih obiteljskih kuća, gdje će država pronaći sredstva za to. Nedavno ste rekli da bi trebalo i ljude, stradalnike, poticati na samoobnovu. Rješenje je jedino onda krije u tome da ljudi sami krenu obnavljati, a da im onda država iz proračuna nadoknadi sredstva utrošena za obnovu ili izgradnju potresom uništene imovine. To je jedan od modela koji postoji po zakonu. Znači, naš zakonodavni okvir predviđa i takav model, da jednostavno oni ljudi koji sami se odluče obnoviti svoje kuće, koji možda nisu imale totalnu štetu, da imaju pravo nadoknade sredstava od države, odnosno da im država dodijeli sredstva. Time se dodatno taj proces naravno aktivizira i ubrzava. Mi govorimo o području koje ima više od 40 tisuća stradalih objekata. To je bio smisao i upravo te moje rečenice, da postoje ti dobri primjeri. I govorimo o šteti već od 40 milijardi kuna. Vratimo se još na kratko programu revitalizacije Sisačko-moslavačke županije. Potpore za ulaganja u tu županiju će biti dosta izdašna za one koji se odluče uložiti u ta područja u odnosu na druge regije. Na koliko sad bilo koji investitor, poduzetnik, mali, veliki, srednji, nije bitno, može više sredstava računati u odnosu na primjerice ako se odluči ulagati u Zagreb? Da, govorimo o novoj karti regionalnih potpora koja je stupila na snagu 1.1. ove godine. Sukladno, naravno, pravilima Europske komisije, mi smo iskoristili maksimalno moguće iznose. Kada govorimo o Sisačko-moslavačkoj županiji, oni pripadaju regiji Panonska Hrvatska. Imali su u startu 50% potpore za velike poduzetnike, 60% za male i 70% za, odnosno 60% za srednje i 70% za male. Međutim, zbog određenih situacija i velikih emisija CO2 koje se događaju na području Sisačko-moslavačke županije, monolitne strukture gospodarstva, zastarjelih tehnologija, oni imaju mogućnost korištenja ovog fonda za pravednu tranziciju. Pozivajući se na to, tu će potpore biti 60% veće, znači 10% veće nego u drugim dijelima Hrvatske, 60% već za velike, 70% za srednje i 75% za male. Dakle, najveći intenzitet potpora uopće u Europskoj uniji. Kada govorimo o gradu Zagrebu, također, iako smo i tu povećali u odnosu na prethodno razdoblje, postotak potpora, umjesto 25% i grad Zagreb će koristiti veći intenzitet, odnosno 35%. Ali ipak, znači, ulaganja u županije van grada Zagreba će biti veće. Cilj je zapravo, naravno, i dinamizirati gospodarstvo i diversificirati ga i potaknuti ulaganja upravo ovim dijelovima Hrvatske koja su ispod prosječno razvijena. Vjerujete li da će to privući investitore i da će ih odvući recimo od ovih većih centara poput Zagreba više prema Sisku, Petrinji, Glini i prema ovim područjima koji gospodarski nažalost nisu dobro stajale niti prije potresa? Pa ono što mogu reći da je svakako cilj da se svaki novi razvoj ili odluka o izgradnji nekakvog novog kapaciteta, posebno proizvođačkog, zapravo događa upravo u ovim dijelovima gdje je ispod prosječna razvijenost, gdje još uvijek imamo potrebu, znači, za većim zapošljavanjima, za
za dinamiziranjem upravo snage gospodarstva. To je cilj ovakvih potpora od strane Europske komisije. Kohezijska politika i zapravo ima smjer ulaganja u one dijelove koji su manje razvijeni. Grad Zagreb je 123% prosjeka razvijenosti Europske unije. On sam po sebi je koncentracija i kapitala i gospodarske snage. I tu gospodarstvo će uvijek imati tu nekakvu bržu, bolju i kvalitetniju perspektivu. Međutim, da bismo potakli gospodarstvenike da posluju i u drugim dijelovima Hrvatske, moramo zapravo imati nekakvu dodatnu pologu i tu vidimo taj intenzitet potpora koji tome može pomoći. Vrijeme će pokazati svoje. Vratimo se na europske strukturne investicijske fondove. Kao što ste rekli, iskoristivost je oko 65%. Danas bi na vladi trebali iznijeti, jel tako, nove podatke. Imamo li dovoljno kvalitetnih i dobro pripremljenih projekata? Novac očito nije problem. Da, kada govorimo o sredstvima, osim ovih sredstava koje još uvijek koristimo iz razdoblja 2014-2020, takozvane stare perspektive, na raspolaganju 25 novih milijardi eura u novoj financijskoj perspektivi su zaista kvalitetna izdašna prilika. Ono što je sada evidentno, to je da se Hrvatska naučila koristiti fondove Europske unije, da imamo niz kvalitetnih projekata i već realiziranih projekata koristeći ta sredstva, da imamo spremne i velike projekte, a ono što će biti najveći izazov, to je snaga gospodarstva. Ja sam i nedavno komunicirala, prvo i tu vidim priliku da se sada pod hitno počne što veće zapošljavanje. Prvenstveno znamo da svaka investicija i polazi, odnosno izgradnja bilo kakve infrastrukture od građevinskog sektora. Tu trenutno znamo da nam nedostaje već sada radne snage, to će sigurno biti u budućnosti. Tu se treba dobro pripremiti, treba zaustaviti iseljevanje mladih iz Hrvatske, treba im dati priliku da se zapošljavaju. Ovo što sam spomenula, ne samo naravno građevina, nego i svi drugi sektori. Pripremamo planove industrijske tranzicije regija, gdje ćemo dodatno dati priliku za pokretanje i novih gospodarskih grana, ali i onih grana koje imaju zapravo komparativne prednosti i koje mogu učiniti značajne razlike. Govorimo o prehrambenoj industriji, daljem jačanju kapaciteta poljoprivrede, govorimo o industriji informacijsko-komunikacijskih tehnologija, govorimo o metalurškoj industriji, drvno-prerađivačkoj, ali i niz drugih grana i sektora koji čine zapravo jednu gospodarsku sliku. Uvijek postoji pitanje hoćemo li na kraju uspjeti to izvući ugovoreno je više od preko 100% od za ovu perspektivu do 2021. godine, no na kraju se računa kada se podvuče crta i kada se isplati. Hoćemo li uspjeti doći preko 80%, 90%, pretpostavljam da vi očekujete 100%, ali... Da, naravno, ciljamo uvijek na maksimum i radimo sve što možemo da do toga dođemo. Ministarstvo je relaksiralo određene procedure, ubrzalo isplate sredstava korisnicima i to se zaista vidi. Mi smo u posljednjih godinu dana preskočili nekoliko država u pitanju iskorištenosti sredstava, ono starijih država, članica Europske unije, da tako kažem, poput Italije, Belgije, Slovačke ili Španjolske, blizu smo prosjeka Europske unije po iskorištenosti. Tu se zaista vidi da činimo sve napore da to postignemo. Međutim, dosta sam rekla, ovisi i o samim korisnicima. Onima koji su potpisali ugovore o dodjeli bespovratnih sredstava, koji moraju realizirati svoje projekte. Mi smo tu, ta podrška i ta pomoć. Napravili smo, kažemo, što se tiče samih procedura, da to bude što je brže moguće. I rezultat je da smo u posljednjih godinu dana isplatili sredstava više od 15 milijardi kuna iz EU fondova. Znači, to je gotovo nekakvih, pa mogu reći, 20 i nešto posto smo podigli samo od 1.1.2021. do 30. prosinca 2021. tu iskorištenost. Ako tako nastavimo, znači sada smo na 65%, mi se možemo približiti tom maksimalnom iskorištenju. I ja vjerujem da ćemo to i postići. Koji projekti najbolje prolaze? U smislu odobravanja bespovratnih sredstava. Da. Pa to ovisi za cijele realizacije, znači od ugovaranja do realizacije, pa na kraju naravno do isplate. Pa najbržom dinamikom idu oni projekti koji su manji. Manje vrijednosti kada govorim strateške nekakve velike megadržavne projekte. Tu projekti su od pola milijarde, milijarde ili dvije ili više milijardi kuna. To su projekti koji su izrazito kompleksni i traju puno duže. Njihova provedba je minimalno 5, 6 ili više godina. A kada govorim o ovim nekakvim manjim projektima, govorim o projektima koji imaju lokalna regionalna samouprava. Projekti koji su nekoliko milijuna ili desetaka milijuna kuna, koji se realiziraju u godinu, dvije ili tri. Tu također ovisi o fazi spremnosti njihove projektno-tehničke dokumentacije. Ako imaju spremnu dokumentaciju, mi im odobrimo izvor financiranja. Oni u roku 2 do 3 godine uspijevaju realizirati svoje projekte.
Namjerno sam pitao u koji projekti iz koje sfere najbolje prolaze, znači li to da se treba onda okretati prema nekim specifičnim nišama, je li to digitalizacija, tranzicija, zelena tranzicija, u kom smjeru bi se trebalo ići s obzirom da su upravo ova digitalizacija i zelena tranzicija istaknute kao nositelji razvoja, jel? Da, imperativ novih razdoblja, novih fondova, novih europskih politika su naravno i zeleno i digitalno. To već zapravo svi znamo. Kada govorimo o tom smjeru, tu potičemo naravno i javni sektor koji također treba, znači, koristiti dostupna europska sredstva da bi postigao energetsku učinkovitost javnih zgrada, da bi smanjio potrošnju energije emisije CO2, da bi se zapravo približio više digitalizaciji svojim uslugama. Ali ono što je važno, da to se odnosi svakako i na gospodarstvo. I tu vidimo veliku priliku za same gospodarstvenike koji će ići u smjeru proširenja svojih kapaciteta poslovanja ili na neki način revitalizacije svog poslovanja po pitanju korištenja digitalnih tehnologija, postizanje nove tehnološke moderne opreme ili u smjeru naravno obnovljivih izvora energije na svojim proizvodnim primjerice pogonima. I tu vidimo da je odaziv zapravo gospodarstvenika i sam velik. Jer kada koriste bespovratna sredstva, lakše im je podnijeti tu investiciju, a kasnije naravno i njima je trošak održavanja te zgrade, trošak potrošnje energije značajno manji za njihovo poslovanje. Tako da je to, kada gledamo, iako su troškovi i zelene i digitalne tranzicije u početku značajno velike, ali dugoročno oni zasigurno nose bolje, kvalitetnije poslovanje i smanjenje nekakvih drugih troškova. Velika očekivanja su od Nacionalnog plana oporavka i otpornosti kojim Hrvatska na raspolaganju ima više od 6 milijardi eura bespovratnih sredstava i uz to ima priliku za povoljne kredite od vrijednosti preko 3,5 milijarde eura, ako se ne varam. Kako ide povlačenje sredstava i realizacija projekata predviđenih Nacionalnim planom oporavka? Kada govorimo o Nacionalnom planu oporavka i otpornosti, on je jedan potpuno novi europski instrument. Hrvatsko je on među prvim državama članicama je odobren i to sa jako dobrim pozitivnim ocjenama od strane Europske komisije. Već odmah nakon odobrenja Nacionalnog plana oporavka i otpornosti počele su pripreme. Ono što mogu reći da su prvi pozivi već raspisani, prva sredstva dodijeljena. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije prošli tjedan raspisalo i natječaj za izradu i pripremu projektne dokumentacije, što govorimo ne osnova za daljnje investicije, 160 milijuna kuna i to za javni sektor, općine, gradove, njihove institucije koje se pripremaju za korištenje sredstava i svih ovih drugih izvora. Dodatno, ono što mogu reći i što imam informaciju, da i Ministarstvo gospodarstva, odnosno Hrvatske vode, su ugovorile prve vodno-komunalne projekte. Dakle, započela je realizacija. Tu je važno i za istaknuti da su velike obveze i reforme u državi koje se paralelno provode. Intenzivno se pokušava dostići naravno i taj cilj da se sve one reforme koje su tamo zadane, da se one i provedu. Hoćemo li ih ostvariti? Naravno da je cilj ostvariti i svaki plan u biti tu ima taj zadatak da se u cijelosti realizira. Ono što morate raditi je to poduzimati sve aktivnosti intenzivno da biste te ciljeve i dostigli. Ako kažemo da smo sad već krenuli sa realizacijom, to je zapravo dobar startni pokazatelj. Dobro, nedavno je potpisan i razvojni sporazum za sjever Hrvatske. Što on donosi i znači za 5 sjeverozapadnih županija u Hrvatskoj? Projekt je teži od 15 milijardi kuna, zar ne? Razvojni sporazum koji u sebi sadržava 38 projekata, a 15,2 milijarde kuna. Prioritizacija strateških projekata od strane župana sjevera Hrvatske, 5 sjevernih županija i Vlade Republike Hrvatske, odnosno resornih ministarstava. Smjer je također da se i na sjeveru Hrvatske realiziraju važni prometni projekti, znači najveći dio sredstava planiran je za realizaciju prometa i mobilnosti, više od 9 milijardi kuna je plan, to je naravno razdoblje 10-godišnje, to su zaista veliki kompleksni projekti, ali oni će kvalitetnije prometno povezati sjever Hrvatske sa gradom Zagrebom, sa ostatkom prometne mreže u Republici Hrvatskoj, također naravno usmjeren je poticanju i aktivaciji gospodarstva i poboljšanju kvalitete života upravo na sjeveru Hrvatske. Nakon toga tu su projekti koji se ističu obrazovne infrastrukture i sveučilišta Sjever,
i sveučilišta u Varaždinu. Dodatno ovdje bih spomenula i nekoliko srednjih škola, ulaganje u bolje kapacitete osnovnih škola, prelazak na cjelodnevnu nastavu, što je također jedna od reformi Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, obnova prirodne kulturne baštine kao dodatni potencijal za razvoj turizma na tom prostoru i naravno ulaganje u zdravstvenu infrastrukturu. Dakle, ona javna infrastruktura koja je zaista važna za samu kvalitetu života, ali da bi se gospodarstvo moglo razvijati. Bez ove javne infrastrukture ne možemo dalje razvijati niti gospodarstvo. Postoji veliki interes u tim županijama i mogu li županije iznijeti te projekte do kraja? Dio ovih projekata nije na samim županijama za realizaciju. Njih mora realizirati državne tvrtke institucije. Kada govorim prvenstveno o prometu, Hrvatske željeznice ili Hrvatske ceste. Dio projekata koje je u nadležnosti same županije, to je ova obrazovna infrastruktura. Mi znamo da se oni pripremaju. Osigurali smo također i podršku za izradu projektne dokumentacije za te županije, gdje će se oni već sada moći kandidirati i tijekom 2022. godine na Nacionalni plan oporavka i otpornosti, da se ti projekti i realiziraju. Znači, ovaj razvojni sporazum je na inicijativa od strane župana da se prioritiziraju strateški važni projekti za razvoj sjevera Hrvatske. To smo tijekom ove godine i komunicirali, identificirali smo te ključne projekte i oni su potpisani. Znači, taj okvir također nije jedan maksimalno mogući izvor financiranja svih projekata na njihovom području, niti se tu nalaze svi projekti općina, gradova, gospodarstvenika. Ovo je samo okvir onih važnih, velikih projekata. Na neki način, ja volim reći kada govorimo o takvim vrstama alata regionalnih razvojnih sporazuma, da tu radimo strateško planiranje pojedinih dijelova i regija Hrvatske u smislu tih velikih projekata. Veliki planovi za industrijsku tranziciju su predviđeni za Jadransku, Sjevernu i Panonsku Hrvatsku. Kako napreduju ti projekti i što oni u biti donose za ove tri regije Hrvatske, Jadransku, Sjevernu i Panonsku? Da. Oni su zapravo regionalni alat daljnjeg ulaganja u dijelove Hrvatske koji su ispod prosječno razvijeni. Iz tog razloga napravljena su tri plana industrijske tranzicije, regija Panonske Hrvatske, Slavonija zajedno sa Sisačkom, Oslovačkom, Karlovačkom i Bjelovarsko-Bilogorskom županijom, Sjever Hrvatske i Jadranska Hrvatska. Svi ti planovi su izraženi na temelju participativnog pristupa zajedno sa županijama, razvojnim agencijama, gospodarstvenicima s područja pojedine regije. Identificirane su glavne gospodarske grane i vidimo ju kao jednu malu strategiju pametne specijalizacije regija, gdje bi se dodatna sredstva, povrh sredstava ostalih iz plana oporavka i otpornosti koje vodi Ministarstvo gospodarstva na nacionalnoj razini, da bi se dodatno sredstva usmjeravala upravo u poticanje ovih regija. Znači, grane gospodarstva koje su prepoznate imaju priliku nositi brendove na području tih regija, da te regije budu prepoznatljive i da bi se dalje približavali naravno i ovom zelenom i digitalnom, da bi vezali i manje gospodarstvenike na sebe i davali im priliku da se specijaliziraju u određenim smjerovima. Spomenula sam za Slavoniju, odnosno Panonsku Hrvatsku, poljoprivreda, prehrambena industrija, drvno-prerađivačka, metalurška, turizam, ICT, a kada govorimo recimo o sjeveru Hrvatske, tu dodajemo zapravo zdravstvenu industriju, proizvodnju vozila. Znamo da automobilska industrija već ima svoj zamah na ovom području. Naravno, kada govorimo o Jadranskoj Hrvatskoj, onda se tu prepoznaje onaj sektor plavog rasta, s obzirom naravno na akvakulture, na mogućnosti koje nam nudi sama obala i sam Jadran. Tako da su ipak regije prepoznate po svojim specifičnostima i onim prednostima na kojima mogu temeljiti svoj daljnji gospodarski rast i razvoj. Za Jadransku Hrvatsku je jako dobro prihvaćeno i to mi je posebno drago za istaknuti i od strane samih gospodarstvenika i župana da se radi dodatna podrška i razvoj drugih grana gospodarstva, ne samo turizma, već svih onih drugih grana gospodarstva koje su popratne uz sam turizam. I da im je drago to vidjeti i dati dodatne nove prilike, odnosno diversificirati i njihovo gospodarstvo. Tome će sigurno pomoći i oznaka Hrvatski otočni proizvod koji je dobilo 78 proizvoda od 23 proizvođača. Da, tako je. Oznaka Hrvatski otočni proizvod, znamo da se taj program provodi dugi niz godina, dakle od 2007. Da je za 2020. godinu na našem pozivu prijavljeno 23 proizvođača, 78 novih proizvoda, a ukupno sada imamo 1093 proizvoda koje nose oznaku Hrvatski otočni proizvod. Proizvodi također prehrambeni, proizvodi koji su nekakvi unikatni suveniri,
Dakle, govorimo ovdje i o kreativnosti otočnog stanovništva, otočnih gospodarstvenika. A naravno, ovdje su i proizvodi, kažemo tako zvane kemijske industrije, odnosno proizvodnje određenih preparata ili higijenskih potrepština. Dakle, niz različitih proizvoda koji nose sa sobom autentičnost samog otočnog prostora, izvornost, ali nose i kreativnost otočnih stanovnika. Više od 1000 proizvoda, mislimo da je jako lijepa brojka. Nadamo se da će i potrošači to prepoznati. Gospođo Tramišak, hvala vam na gostovanju u emisiji Hrvatskog radija Sada Vlada. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani slušatelji i gledatelji, na pozornosti. Naravno, ostanite i dalje uz programe Hrvatske radiotelevizije. Lijepi pozdrav. A sada Vlada.